sanjariš kada si mali, onda gledaš svoje idole, tada u tom trenutku prosinečki za mene najveći na svijet. Slušaš, upijaš neke stvari. I onda mi on rekao jedan trenutku, mali, neš nikad biti igrač ako ne osvojiš kutiju. Znači, ja mislim, frajer osvajao Lige prvaka, nije ono igrao na nivou sa Maradonom i sa svima. On mi pričao o kutiji šibica. Vodio nas je čudo, ono, baš smo bili napaljeni, znaš, kad si pored njega ti osjetiš tu moć. Kad nas je vodio, prije utakmice dođe, mali danas ti rješavaš. To mu je bila onak fora da, da, psihološki, da te malo digne. Jedan prosinečki veliki ti kaže ono, daj mali danas ćeš ti riješiti, imam osjećaj, danas ćeš...